Nalazi se na rubu ove stjenovite litice, što je jako impresivno. Ovo je najusamljenija kuća na svijetu. Neki ljudi traže samoću toliko potpunu da se čini kao da je isklesana iz nekog drugog svijeta. Od potopljenih gradova u kojima živi samo jedna duša do skloništa na liticama pripijenih uz surovu divljinu, ova mjesta iznova definiraju samu izolaciju. Danas odbrojavamo 15 izvanrednih domova koji pripadaju onima koji ne žele imati nikakve veze s vanjskim svijetom. Broj 15. Elydale Island Lodge. Smještena sama na vjetrovitom smaragdnom otoku u islandskom arhipelagu Vestmannaeyjar, koliba Elydale djeluje poput utočišta isklesanog na samom rubu svijeta. Nekada dom maloj zajednici obitelji koje su preživljavale isključivo od lova na morske papige i sakupljanja jaja, otok je ostao toliko izoliran da su brodovi s opskrbom dolazili tek nekoliko puta godišnje. Danas ova osamljena koliba stoji kao minimalističko utočište koje održava lovački savez, dostupno samo brodom i uz uspon uz skliske litice koji istinski iskušava živce. Unutra, njezina jednostavnost prisiljava život da uspori do šapata, nudeći rijedak susret s tišinom koju moderna buka još nije dotaknula. Broj 14. Villa Epecuén. Ono što je nekoć bilo živahno argentinsko ljetovalište sada stoji zamrznuto u jezivoj nepomičnosti, dok se njegovi razbijeni kosturi uzdižu iz krajolika koji je preoblikovala katastrofa. Nakon što je poplava 1995. godine potopila vilu Epecuén pod gotovo 9 metara slane vode, jezero je pri povlačenju ostavilo debele mineralne naslage koje su se skrutile preko zgrada, očuvavši ulice poput moderne Pompeje. Samo se jedan stanovnik, Pablo Novak, odlučio vratiti, živeći sam među iskrivljenim metalom i zidovima koji se polako urušavaju. Ovdje tišina nije spokojna, ona je sablasna. Svaki nalet vjetra nosi sjećanje na nestalu zajednicu, čineći vilu Epecuén jednim od najnadrealnijih svjetskih pokusa u potpunoj izolaciji. Broj 13. Kućica na Drini. Smještena na usamljenoj stijeni usred rijeke Drine u Srbiji, ova malena drvena koliba prkosi logici jednako snažno kao što prkosi i samoj struji. Izvorno su je izgradili pustolovni tinejdžeri tražeći skrovito utočište, a poplave su je odnosile više puta, najdramatičnije 2010. godine kada je potpuno nestala nizvodno. Ipak, mještani su je obnovili u svega nekoliko tjedana, vrativši joj svaki detalj i pretvorivši kolibu u simbol prkosa gnjevu prirode. Bez struje, bez susjeda i uz jedino društvo beskonačnog ritma rijeke, boravak ovdje djeluje poput života unutar priče, one koju su napisali ljudi odlučni pod svaku cijenu sačuvati samoću. Broj 12. Kuća u dolini smrti. U užarenom srcu doline smrti, ovo minimalističko pustinsko utočište prkosno stoji usred jednog od najnemilosrdnijih okoliša na zemlji. Ovdje temperature tla dosežu nevjerojatnih 94 stupnja Celzija, dovoljno da se hrana priprema na stijenama zagrijanim suncem, što zahtjeva građevine projektirane da izdrže ekstreme koji i vojnu opremu tjeraju do krajnjih granica. Čiste linije i reflektirajuće površine pomažu kući da preživi neumoljivo sunce, dok njezini panoramski prozori uokviruju slane ravnice, nazubljene vrhove i nebo koje u sumrak plane. Noći donose tišinu toliko potpunu da se čini fizički opipljivom. Za posjetitelje, boravak ovdje postaje suočavanje s vrućinom, izolacijom i surovim rubovima ljudskog opstanka. Broj 11. Samotište San Colombano. Uklesano u visoku liticu u sjevernoj Italiji, samotište San Colombano djeluje kao da lebdi između zemlje i neba. Više od 1000 godina redovnici su se uspinjali uz 102 kamene stepenice tražeći potpunu duhovnu osamu. Rani pustinjaci oblikovali su njegove prostorije užarenim metalnim šiljcima i lomljenjem stijena vatrom, rijetkom tehnikom poznatom iz prapovijesnog pećinskog inženjerstva, što je ovom svetištu podarilo jedan od najstarijih ručno izrađenih interijera u litici u Europi.
Unutrašnjost kapele odiše tišinom koja prkosi hučanju rijeke duboko ispod, stvarajući svijet u kojem vrijeme blijedi, a svako ometanje nestaje. Stojeći ovdje, lako je razumjeti zašto su naraštaji pustinjaka odabrali napustiti društvo radi ovog nesigurnog, ali uzvišenog utočišta. Broj 10. Otok Saint Cado, kuća Nihtar. Povezan s francuskim kopnom uskim kamenim putem, za koji legenda kaže da su ga sagradili anđeli, otok Saint Cado djeluje poput mjesta zatočenog između mita i morskih mijena. Njegova kultna kuća, Nihtar, stoji usamljena na malenoj stijeni, okružena uskovitlanim vodama koje su nekada tjerale redovnike da zvonima upozoravaju putnike na nepredvidivu plimu, što je bio najraniji poznati sustav uzbunjivanja na plimu u regiji. Kapelica, ribarske kućice i vjetrovita obala stvaraju ugođaj u kojem se čini da vrijeme oklijeva krenuti dalje. Život ovdje teče polako, oblikovan igrom svjetlosti, nadolazećom vodom i tihom odlučnošću da se ostane odvojen od svijeta. Broj 9. Otok Just Room Enough. U rijeci St. Lawrence smjestio se otok toliko malen da djeluje gotovo nestvarno. Otok Just Room Enough, na kojem jedna jedina kućica s crvenim krovom zauzima gotovo svaki dostupni centimetar kopna. Poznat kao najmanji naseljeni otok na svijetu, nudi samoću koja se ne mjeri kilometrima, već kvadratnim metrima. Ipak, unatoč minijaturnoj površini, na otoku je jednom održana čitava ceremonija vjenčanja, što je od gostiju zahtijevalo da stoje na pažljivo određenim mjestima kako ne bi zakoračili ravno u rijeku. Bez prostora za automobile, vrtove ili čak pogreške, život ovdje postaje predivno jednostavan. Svako mreškanje, povjetarac i brod u prolazu postaju dio intimnog, izoliranog ritma ovog doma. Broj 8. Koliba Lagangarbh. Smještena u podnožju planine Buachaile Etive Mor, jednog od najfotografiranijih i najimpresivnijih škotskih vrhova, Koliba Lagangarbh stoji poput usamljenog stražara u nepreglednom prostranstvu Glencoea. Izgradio ju je škotski planinarski klub kako bi pružila utočište penjačima koji traže zaklon od surovih i prevrtljivih vremenskih prilika ovog kraja. Njezin je položaj toliko filmski da fotografiji iz cijeloga svijeta ovu kolibu smatraju znamenitošću, snimajući je usred uskovitlane magle i snijegom prošaranih planinskih padina. Unutrašnjost kolibe ostala je jednostavna i praktična. Mjesto gdje izolacija ne djeluje usamljeno, već svrhovito. Ovdje, okružena nepreglednom tišinom i surovom ljepotom, samoća postaje rado viđen suputnik. Broj 7. Svjetionik Tridrangar. Izdižući se s iznimno uske morske hridi usred divljeg sjevernog Atlantika, svjetionik Tridrangar vjerojatno je najdramatičnije radno mjesto ikada izgrađeno. Sagrađen 1939. godine na stijeni koja je jedva dovoljno široka za njegove temelje, nekada je od čuvara zahtijevao dolazak čamcem i podizanje uz liticu u njišućoj platnenoj košari, što je bio jedan od najopasnijih načina opskrbe u pomorskoj povijesti Islanda. Danas svjetionik radi automatski, no njegova izoliranost i dalje nema premca. Okružen silovitim valovima i kricima vjetra, on manje djeluje kao građevina, a više kao prkosni izazov, usamljeno svjetlo koje se suprotstavlja oceanu, odlučnom da ga izbriše. Broj 6. Svjetionik Lingstuva. Na samom sjevernom rubu norveškoga kopna, svjetionik Lingstuva stoji na mjestu gdje se kontinent prividno obrušava u prostranstvo Arktičkog mora. Dolazak do njega zahtijeva zahtjevan uspon krševitom obalnom stazom, no pravi izazov počinje tek na obali gdje zimske oluje rađaju valove toliko silovite da se prelijevaju preko samog vrha svjetionika unatoč njegovoj visini. Ljeti ponoćno sunce kupa litice u vječnoj svjetlosti. Zimi polarna svjetlost treperi poput zelene vatre nad zaleđenim obzorom. Bez gužvi, bez cesta i uz vjetar kao jedinog suputnika, Lingstuva ostavlja dojam granice između svjetova, predstraže izgrađene da u istoj mjeri izdrži i ljepotu i surovost. Broj 5. Koliba Liza.
Smještena na gotovo 2100 metara nadmorske visine u kaskadnom gorju države Washington, Kolibaliza nudi planinsku osamu nekoć namijenjenu isključivo motriteljima požara. Izgrađena kao dio izvorne mreže za detekciju američke službe za šume, pridonijela je jednim od najranijih napora u Americi da se spriječe katastrofalni požari u neprohodnim divljinama. Danas posjetitelji do nje stižu isključivo pješice nakon strmog uspona od 8 km, nagrađeni nepreglednim vidicima na planinske lance i nebo. Unutrašnjost kolibe namjerno je ostala skromna, bez struje i ometanja, uz samo škripu drva i vjetar koji prolazi kroz planine. Noću se zvijezde čine nevjerojatno blizu, pretvarajući izolaciju u trenutak tihog strahopoštovanja. Broj 4. Mlin Kristal. Skriven duboko u planinama Elk u Koloradu, Mlin Kristal pripijen je uz stjenovitu liticu iznad bučne rijeke Kristal, izgledajući netaknuto vremenom. Izgrađen 1892. godine, ovaj je pogon pokretao inovativni sustav za kompresiju zraka, koji je mogao pokretati rudarske bušilice brzinama neviđenim u regiji. Bio je to jedan od najranijih visokotlačnih pneumatskih sustava u povijesti američke industrije. Dolazak do njega i danas zahtijeva kretanje po grubim 4x4 putevima ili pješačenje krševitim terenom, zbog čega svaki posjet djeluje poput zakoračenja u očuvani svijet divljine. Bez električne energije, signala za mobitel i uz samo huk vode u nizini, mlin pretvara izolaciju u živu sliku preživljavanja i domišljatosti 19. stoljeća. Broj 3. Otok Eigg. Nedaleko od surove zapadne obale Škotske smjestio se otok Eigg, mala zajednica koja je odabrala neovisnost umjesto vanjske kontrole. Stanovnici su 1997. godine ispisali povijest dovršetkom prvog uspješnog zajedničkog otkupa zemljišta u Škotskoj, vrativši otok od odsutnih zemljoposjednika i potaknuvši reforme koje su osnažile i druge udaljene zajednice diljem zemlje. Danas se Eigg oslanja na obnovljivu energiju, bicikle i zajedničko upravljanje, nudeći ritam života oblikovan liticama, skrivenim plažama i tihim pulsom prirode. S manje od 100 stanovnika, samoća ovdje nije usamljenost. Ona je namjerna, održiva i duboko ukorijenjena u kolektivnoj otpornosti. Eigg dokazuje da izolacija može izgraditi zajednicu, umjesto da je izbriše. Broj 2. Casa do Penedo. Skrivena u portugalskom gorju Fafe, Casa do Penedo manje nalikuje kući, a više prapovijesnom svetištu koje su isklesali divovi. Izgrađena 1972. osmišljena je kao mirno obiteljsko utočište, no njezini debeli kameni zidovi pružili su neočekivanu prednost. Gotovo neprobojnu sigurnost. Prilikom jednog pokušaja provale, lopovi nisu mogli razbiti prozore, pa su umjesto toga pokušali izvaliti masivna čelična vrata iz šarki, no nisu uspjeli jer su ih okolne gromade čvrsto držale. Bez struje, s unutrašnjošću osvijetljenom samo svijećama, kuća djeluje bezvremenski, spajajući potpunu samoću s tvrđavskom izdržljivošću. Ovdje priroda nije samo krajolik, ona je konstrukcijska zaštita. Broj 1. Skiddaw House. Duboko u engleskom nacionalnom parku Lake District, Skiddaw House stoji osamljena usred prostranih vriština i vjetrovitih grebena, kilometrima udaljena od najbliže ceste. Izgrađena početkom 19. stoljeća kao pastirsko sklonište, kasnije je služila prirodoslovcima koji su pratili posljednje britanske divlje vukove, čime je postala jedna od posljednjih ljudskih građevina povezanih s prisutnošću te vrste u Engleskoj. Danas planinari pješače satima kako bi stigli do ovog izoliranog utočišta, gdje voda i dalje dolazi iz planinskih potoka, a noći protječu pod nebom osutim zvijezdama. Bez susjeda, signala ili modernih pogodnosti, Skiddaw House manje djeluje kao dom, a više kao prag između civilizacije i zaboravljene divljine. Ovi izolirani domovi otkrivaju kako udaljenost može oblikovati otpornost, perspektivu i identitet. Ako su vas njihove priče privukle na tihe rubove svijeta, ostanite znatiželjni, podijelite svoje dojmove u komentarima i pretplatite se za još putovanja u mjesta gdje samoća postaje način života.